wszechczasa. Dok ty spawasz, koju grlo jedne ptice ubijają, ni zbog czego nieżną braciu i sestrice. Strahote koje su se dogodile u Srebrenici opisane su i kroz ilahije, a upravo ovom ilahijom započela je sinoć centralna svečanost povodom obilježavanja 11. jula u Tuzli. Ovo je prvi put da se na raznovrsan način obilježava 11. juli. Veliki broj preživjelih Srebreničana te 95. godine nakon stravičnih dešavanja izbjegao je u Tuzlu, gdje im je pružena nesebična pomoć. Upravo istog razloga Tuzlaci osjećaju dužnima prisjećati se Srebrenice i opominjati da se nikad ne zaboravi i nikome ne ponovi ovakav zločin. Evo, želili smo da u Tuzli kao gradu koji je jako puno pomagao Srebreničanima i koji inače se prisjeća i dobro zna te muke, na jedan način obilježimo to. Dosta svijeta i ne ode na dženazu, dosta ostane ovdje. Evo da večeras i ovim nekoliko dana koji smo imali, ima se prilika doći zajedno prisjetiti toga i jedna kultura sjećanja koju mi moramo graditi i gradit ćemo ako Bog da i planiramo ako Bog da svakako i u narednim godinama ovaj program. Kultura sjećanja veoma je važan aspekt svakog identiteta. S tim u vezi Narodno pozorište Tuzla uzelo je učešće u manifestaciji obilježavanja 11. jula u Tuzli. Prisjećajući se žrtava genocida, mladi glumci Mirza Mujagić i Luka Spasojević izvodili su dijelove drame Priviđanja iz Srebrenog vijeka, koja u fokus stavlja sudbine žena Srebrenice te i umjetnošću na jedan način pokušali približiti dešavanja u Srebrenici. To u vremenu u kojem mi danas živimo, to je vrijeme u kojem se genocid negira, u kojem se žrtve na neki način umanjuju ili i sve ono što se desilo i što su međunarodni i domaći sudovi potvrdili u javnom diskursu na jedan vrlo ružan način pokušava umanjiti, i obaveza je svih nas da se takvom jednom ludilu odupremo svim silama pa i umjetnošću. Mladi danas ne znaju ili jako malo znaju o dešavanjima koja su zadesila našu domovinu. Zato je uloga prvenstveno roditelja, škola, ali i ovakvih događaja da sjećaju i opominju da se nikad nikome ne ponovi Srebrenica. Dosta su mi o tome pričali moji roditelji i dosta sam čula o tome, tako da mislim da sam dovoljno naučila da nikada ne zaboravim. Što više ovakvih događaja da bude, kako bi se mladi što više postakli da saznaju šta se to desilo u Srebrenici. Ova zemlja ima i imala je djecu svoju koja je odbraniše, veličaše i očuvaše, i ona to ne zaboravlja. Mi to ne zaboravljamo. Sjećanjima otrgnimo zaboravu djecu ove zemlje, njihove žrtve, njihova djela. Vrijeme je okrutni sudija koji ne prašta, na kojeg se utjecati ne može i koji pamti samo najbolje. Mi danas, mi sutra, naši potomci, uvijek ćemo se sjećati i pamtiti nedužne žrtve svirepog zločina. Oni nisu živjeli samo da bi umirali, oni su umirali da bi se živjelo danas, poručeno je iz Tuzle. Ovdje se nalazi grob. Zastani nakratko dok šuma sluša, skinite kape. Ovdje leži cvijet jednog naroda koji je znao kako mrijeti treba. Skinimo kape i pronosimo imena, žrtve i slavu djece zemlje ove dok smo živi. Makar to učiniti možemo.